Domaćim turopoljskim melosom otvoreni su dani europske baštine u Velikoj Gorici. Baština i priroda, krajolik mogućnosti, ovogodišnja je tema diljem Europe. Velikogorička manifestacija bavi se odnosom čovjeka i prirode. Sudjelujemo sa raznim programima, to je izložba u parku ispred Muzeja Turopolja autora Marija Žileca, predavanje u gradskoj knjižnici Velika Gorica na temu Prirodna baština Turopolja, koncert klasične glazbe iz Hrvatske glazbene baštine u Kuriji Modić-Bedeković i radionica izrade zidnih, odnosno obnove zidnog slikarstva Likovne akademije u Zagrebu. Iz Ministarstva kulture kažu kako je cilj manifestacije senzibilizirati javnost za očuvanje kulturne baštine, kako bi u njoj mogla uživati i naša buduća pokoljenja. Nije nama cilj nešto obnoviti da to sad stoji, pa stoji dok ne propadne, nego nešto učiniti za to kulturno dobro, obnoviti ga i očuvati i dati mu funkciju da ono bude korisno nama, to jest našoj djeci u budućnost. A bude u krajnjem slučaju i prezentacija Hrvatske prema vani. Gdje je tu Velika Gorica i Turopolje u toj cijeloj priči? Pa Velika Gorica i Turopolje su jako aktivni, koliko sam ja upoznat o tome, od ranih početaka. Znači od nekih 90-ih godina, zapravo krajem 90-ih godina. Tu je Muzej Turopolja, turistička zajednica i posebno upravni odjel grada, vrlo aktivan. Predsjednik gradskog vijeća Neven Karas ističe kako je grad ponosan što manifestaciju predstavlja na svojim najatraktivnijim kulturnim destinacijama. To je Muzej Turopolja, gradska knjižnica, Kurija Modić-Bedeković i stari grad Lukavec, što stvarno nam služi na čast i pokazuje svu raznolikost i ljepotu našeg kraja. Dani europske baštine u Velikoj Gorici održavat će se do 6. listopada.